Pozovi na pan, osvježi dan. Ja sam ono, na svemu tome što sam ono dotačuo, nekako mi je za Kubu sam mislio da će tamo mi previše biti, pošto šta je, na Kubi, na primjer, postoje dvije valute. Imaš jednu valutu za turiste, jedna valuta je za domaće. Koje, kako to, šta? Fino, dakle, imaš taj cuc, konvertibilni pesos i obični pesos, taj obični ti je za domaće, a ovaj ti je za turiste. Ovaj ti je 10 puta nižu vrijednost ima taj za domaće. Kako znaju da si turista? Mislim, dobro za tebe da, ali ono. Pa, to se gleda po mjestima, po lokalima. Znači, u nekim znaju gdje su restorani, gdje dolaze turisti, tu se naplaćuje u tim cucovima, kukovima. A ova druga mjesta gdje je neka tržnica, dućan gdje dolaze domaći, to tu je u ovoj njihovoj valuti. 10 puta ti je sve, znači cijene su otprilike iste u jedinici mjere, ali gdje je druga valuta, znači ajmo reći da je znači, sve 10 puta jeftinije za domaće nego za turista. Kakva je situacija sa ovim socijalizmom i te šeme? Kako? Komunizmom ili šta je to više, komunizam, socijalizam, ko će to više upratiti ovaj? Pa, mislim, teško to tamo ti toliko ne... nekako... ne vidiš onako plastično to, šta je ovako. Prvo, Kuba je se počela u zadnje vrijeme malo otvarati, znači... A otvarati, to ti u smislu da ljudi mogu otići u dućan i kupiti ono tekući sapun i gel za tuširanje. Znači, meni je prvi, na primjer, susret kad sam došao, sjesli smo se u smještaj, uvijek idemo u te casa particulare, se zovu smještaj, to je nešto ko apartman kod nas, privatni, znači to je ono, Kubanac ima stan, negdje u ono širem centru Havane i onda on dobije dozvolu od države da on taj stan može iznajmljivati. I doslovno ko kod nas kad odeš ono negdje u neki apartman na more. I sad u nekim slučajevima ti je... Jel to bilo ko iznajmljuje svoje ili onako imaju povlaštene kaste koje iznajmljuju svoje? Pa ajmo reći da jesu povlaštene, da u neku ruku. Da, ne može bilo ko. Ne može bilo ko prije svega što... nije ni reprezentativno to što ono, većina njih ima uopće za iznajem. I to su ti neki malo bolji stanovi u tom dijelu grada koji je bliže tom centru. Ajmo reći. Mislim, to je opet tu gdje oni iznajmlju, taj dio je ono gdje baš živi domaće stanovništvo, ali imaš centar grada, baš uži centar Havane koji je ono, koji nema veze sa pravom Kubom. Ono, ni pravom Havanom, nego kod da si došao u Dubrovnik negdje, ono gdje samo se izgleda lijepo i ono dolazi ekipa s kruzera i tu se ono tu hoda i to je to i oni koji vide samo taj dio Havane ne vide u stvari ništa i onda ima ono doslovno pređeš cestu i onda je tu gdje baš ljudi pravi ono Kubanci žive i u tom dijelu iznajmlju ovoga te stanove. Što je, kažem, ali opet je relativno blizu centru da je ono i tim turistima koji dolaze opet nije ono ni u nekim zabačenim dijelovima grada.